Ove vijesti otvaramo sa Sandboxom, S-A-N-D, a onda nastavljamo u mnoge druge kriptoteme i kriptovalute i zato vas pozivam, ostanite do kraja ovog videa, biti će jako zanimljivo. Kao što sam rekao, tema broj 1, Sandbox. Sklopljeno je veliko partnerstvo sa Saudijskom Arabijom kao grom iz vedra neba se dogodilo ta objava i odmah, naravno, Sandbox je odmah reagirao u 24 sata nagli skok na 0,889, 22%, skok čak je bio malo i gore i više, međutim nešto sitno su ljudi prodavali u dva navrata i sada je, sada je tu gdje je, tako da vidjet ćemo u kojem pravcu će se ova vijest razvijati, kakve planove a, ima Saudijska Arabija sa sandboxom, da li je to metavers, da li je to, vidjet ćemo, vidjet ćemo, ali svakako zanimljivo i treba ići pod radar, iako za sandbox sam već rekao par zanimljivih stvari, ovo je sada, cijena ide gore, eksplodira, mnogi će ih prodavati jer znate i sami što nas čeka 14.2. ali to je već drugi video na kanalu pa nećemo sada ulaziti u tu tematiku. A ja idem na sljedeću temu, Bitcoin Wallet. Bitcoin Wallet 412 Bitcoina ima na adresi, 11 godina nije pomaknut jedan jedini Bitcoin sa njega i danas se dogodilo, znači 12.360 dolara je ovaj čovjek a, potrošio na kupovinu Bitcoina tada, ako je kupio po najvećoj mogućoj cijeni. Znači 2011. godine Bitcoin je probio čarobnu brojku od 1 dolar i te godine je išao u eksploziju strašnu do čak 30 dolara. Znači ono ubijanje, ubijanje doslovno sa 1 dolar na 30, ako je ovaj čovjek kupio po najskupljoj cijeni te godine. Znači, po najskupljoj cijeni samo neka je kupio te godine i neka je, je to koštalo 12.360 dolara, on danas ima 9.500.000 dolara. 12.000 je nešto ulog i danas gledaš 9 nešto milijuna. I mi je podatak, on nije pomakao niti jedan jedini Bitcoin nije taknuo uh, ovu adresu u trenucima dok je bitcoin bio na all-time high rezultatu. 30 milijuna dolara gledaš na accountu, 30 milijuna. S ove strane gledaš uložio si 12.000 je nešto. I ti to ne takneš godinu i po dvije godine uopće i nakon tog All Type high. tako da uopće ne znam, možda je bilo zagubljeno, možda nije znao lozinke, možda je, možda je dio neke veće priče, ko to može znati, uglavnom, dio velike priče je i El Salvador, u El Salvadoru opet velika vijest za Bitcoin Porsche, Maserati, dućani u kojima se prodaju Porsche i Maserati objavili su da primaju Bitcoin kao sredstvo plaćanja, to je lijepa vijest vezana za kripto, a znate koja je ružna vijest? Ružna vijest je ova tragedija koja se dogodila u turskoj skeme onaj najgori sloj ljudi u kripto zajednici su odlučili profitirati i na ovome. Već par sati nakon što se potres dogodio, već su se pojavile fake scam, uh, fake scam projekti, do, uh, adrese za donacije, lažne stranice za pomoć i tako dalje i onda ljudi se navuku, uplate misle da će to ići za pomoć, jednostavno i ostanu pokradeni. Tako da, žao mi je negativna vijest, ali imamo sad jednu pozitivnu. Ovo je pozitivna vijest za Algorand. Zašto Algorand? Silvio Mikali, jedan od najcijenjenijih ljudi u kripto zajednici, povukao je opet veliki potez zajedno sa Hillary Clinton. Znate li ko je Hillary Clinton? Vjerojatno znate. Znači, od Bill Clintona tamo 90. godina on je bio predsjednik žena, pa je bila i ona kandidatkinja za, na, na, izborima za predsjednicu Amerike. Jako moćna osoba, jako moćan lobist u svijetu. E pa Algorand od Silvia Mikalija i zaklada od Hillary Clinton sklopili su veliko partnerstvo o suradnji. Ovo je jako dobro. Ovo je jako dobro. Što će oni surađivati, iskreno me i ne zanima. Na kojim projektima će raditi, me ne zanima. Međutim, ovo je ulaznica u svijet velikih igrača za Algorand. Ovo je ulazak, što se kaže, u telefonski imanik od Hillary Clinton. Ovo je za lobiranje strašna stvar, strašan alat, jednostavno ona mu može otvoriti sva ona vrata koja su do sada za njega bila recimo zatvorena. Počeli su onda opet članci vezano za Shiba Inu kao uložio 7 tisuća, danas ima 9 miliona i tako dalje, pumpa se taj narativ oko min projekata kao što je recimo i Big Ice token, konstantno se spominje, ako pratite imalo kripto vijesti, zakačit će vas i ta informacija za Big Ice, skupili su 24 miliona dolara u pre-sale fazi. Tako da budite oprezni kad ulazite u neke projekte, pogledajte koliko je skupljeno pri sale jer mnogi, mnogi, onda kreću kasnije u prodaje i mnogi vas dampaju. Isto kao što je dampala mnoge Alameda Research zajedno sa FTX-om i sad su opet uhvaćeni u muljažama. Alameda je opet prebacivala neka sredstva. Svi znate poveznicu Alameda, Uh, FTX, Sam Bankman i onda dolazi Kevin O'Leary. Kevin O'Leary je dobio 20 milijuna dolara da bude njihov govornik, da je radio na promociji FTX-a i tako dalje i branio je Sam Bankmana konstantno. Kevin O'Leary je puno toga lošeg izjavio, međutim sa ovom rečenicom koju je rekao Kevin O'Leary ja bi se ipak složio. On kaže da je preko 10.000 projekata u kripto svijetu u ovom trenutku, dok vi ovo gledate, može propasti i da svi mogu ostati bez svega. I mislim da Kevin O'Leary ovdje nije lagao. Mnogo, mnogo projekata je koji su na lošim temeljima napravljeni, mnogo je i dobrih projekata u koje onda uđu loši ljudi koji usmjere projekte u krivom pravcu i tako dalje. Mnogo je obećavajućih projekata za koje vi mislite ići će puta sto, uložite novac u takav projekt, napravite x2, x3, napravite 100%, 300%, nebitno, i vi ne želite prodat, ne želite uzet profit jer mislite da će baš taj ići te the moon i u nebo. Tako da je uvijek neki savjet, preporuka, bez obzira što ništa na ovom kanalu nije niti savjet, niti preporuka, niti sam ja financijski, niti kripto savjetnik, vi uvijek za sebe morate napraviti vlastito istraživanje pri vaših vlastitih odluka. Međutim, ako trebam dati neki savjet, neka to bude, uvijek uzmite profit. Uvijek uzmite nešto profita i onda ćete, lako, onda ćete lakše plivati u ovom kripto svijetu. Opet se vraćamo na shitare, na shit tokene. Postavlja se jedno jako zanimljivo pitanje. Da li nam se možda dogodio trenutak kojeg ni sami nismo svjesni, a to je da je shit token, shitara znači ono, smeće od projekata, da je rebranding doživjelo i sad svi pričaju o umjetna inteligencija, AI tokeni. Da li su AI tokeni novi shit tokeni? I mislim da ovi koji su rekli ovu rečenicu, ekipa koja je progurala, ja ne znam ko su, ali mislim da su u pravu. Znači, projekti, tokeni, skemovi, koji su povezani kao sa umjetnom inteligencijom, stotine ih nastaje dnevno novih i zaista treba biti oprezan. David Guštajn, opet se vraćamo na uh, mimove, ali David Guštajn je kandidat za kongres u Americi, poznati investitor i u kriptovalute, čovjek ima i svoje medije i tako dalje. Jučer je izjavio da je sve bliže odluci da ponovo uloži u mim projekte. Njega prati preko 600 ljudi na Twitteru i pokrenula se ozbiljna rasprava odmah i tako dalje. I on znači gura tu priču o mimovima da se što više krene trpati, da se stvara hype. I danas je objavio tweet danas da je donio odluku i da je danas uložio, da je uložio novac u mim, nije rekao u koji, kripto zajednica ga pita da kaže u koji, međutim onda bi vjerojatno nastala još neka pumpa i ona želi reći koji tu informaciju će zadržati za sebe. On vjeruje da su min projekti prava stvar, dok recimo čovjek koji je stvorio Solidity, on kaže da su Shiba Inu i Dogecoin jedno obično smeće. A iz minjačnice Huobi danas dolaze vijesti da su oni odlučili isto otvoriti vrata za Fetch AI. I naravno imajte na umu, već sam rekao vijest da je Ledger otvorio prednaružbe za najnoviji novčanik. Krenut će kao su trećem, četvrtom mjesecu, petom da ga ne bi čekali do kraja ljeta. Ako planirate kupovati Ledger, naručite ga na vrijeme.